Juče je završena sanacija i rekonstrukcija terena u ustanovi za sport i fizičku kulturu Partizan u Šidu. Objekat se nalazi u Karađorđevoj 90. Teren je uspešno završen. Aplikant na ovom projektu bila je opština Šid i dobili smo sredstva od Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu u iznosu od 4 miliona dinara, dok je opština Šid bila drugi korisnik, odnosno ona je sufinansirala ove radove sa oko 3 miliona dinara. Radovi na terenu su počeli od samog preslačenja asfalta do preslačenja guminare podloge, odnosno tartana, na kraju obeležavanja terena, kao i postavljanja golova i konstrukcija koševa. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu i Pokrajinskoj vladi na uspešno realizovanom projektu. Sutra 4.7. je zvanično otvaranje i u posetu nam dolazi pokrajinski sekretar Vladimir Bates.